To su bakterije raka. Istraživanja uzroka raka proizvela su informacije o genetskim mutacijama zajedno s virusnim uzrocima, ali studije o potencijalnim bakterijama raka također ukazuju na određeno bakterijsko porijeklo bolesti. Primjer je prisutnost helicobacter pylori u želucu, za koju se zna da uzrokuje čir na želucu, ali čini se da povećava vjerojatnost razvoja raka želuca znanstvenici koji istražuju potencijalne veze bakterija i raka, pronalaze naznake moguće veze kada se u kanceroznom tkivu pojave neočekivani brojevi određenih bakterija. Virusni uzroci raka obično su poznati, a cijepiva su dostupna i za neke. Primjer virusa koji se može riješiti cijepivom je humani papiloma virus, humani papiloma virus koji se spolno prenosi i može uzrokovati rak vrata maternice kasnije u životu. Virus hepatitisa C je također poznat kao uzrok ciroze i raka jetre. Bakterije raka, međutim, dija su potpuno različite skupine organizama za viruse, jer su bakterije stanice i virusi su samo niti genetskog materijela umotanog u zaštitne proteine. Genetske mutacije su značajno područje interesa u istraživanju raka, gdje su mnoge vrste tumora, povezane specifičnim mutacijama u genima pogođene osobe. Mnogi mehanizmi kojima mutacije utječu na razvoj karcinoma također su postali jasni, ali u slučaju tumora uzrokovanih, ili potencijalno uzrokovanih, mikroorganizmima poput virusa i bakterija. Ovi mehanizmi su od 2012. godine još uvijek nepoznati. Ponekad je jedini razlog zašto se predlaže bakterija raka jer su istraživači primijetili njegovu prisutnost u kanceroznom tkivu, gdje se nije očekivalo da će se naći. Na primjer, 2011. godine istraživači iz britanske Kolumbijske agencije za rak testirali su tkivo raka debelog crijeva i otkrili da je određena vrsta bakterija, nazvana Fusobacterium, prisutna u raku na razinama mnogo višim nego drugdje u tijelu, te da su bakterije također češće se javljaju u raku koji se proširio. Iako to ne dokazuje da su bakterije uzrokovale rak, to je prijelomna točka za daljnja istraživanja interakcije između bakterija i stanica raka. Smatra se da Helicobacter pylori, koji je povezan s rakom želuca, pomaže u poticanju raka stalnom iritacijom i promjenom stanica izvornih čireva koje uzrokuje. Još jedna moguća vrsta bakterija raka posrednim ili čak izravnim mehanizmima je Cihlamidia trahomatis. trachomatis. Spolno prenosiva bolest koja izgleda da radi zajedno s humanim papilomavirusom za proizvodnju raka grlića maternice.